Kad pomisliš da je život prožet tamom straha, sklopi ruke u molitvi i zamoli Boga za svjetlost, da očisti um i dušu za veliku svjetlost koja dolazi sa njim. Zasjala je svjetlost iznad nas, jer došao je Spasitelj s visine i blagoslovio put bez mraka, put nebeske ljubavi, Koja je očistila srce i dušu čovjeka. Put kojim prolaziš uz njega popločen je trnjem žrtve koju ćeš lako